U Duo Otac lijepe žene na svijetu. Standard lijepe žene koju je postavio U Duo Postoje 33 uvjeta u standardu lijepe žene. Žena koja ispunjava sve uvjete je lijepa žena. 1. Visina je između 1,64 metara i 1,70 metara. 2. Težina je između 50 kg i 60 kg. 3. Veličina dojke je između C i I. 4. Kut između uha i lica, je između 170 stupnjeva i 175 stupnjeva. 5. Kut između dviju strana brade, je između 100 stupnjeva i 115 stupnjeva. 6. Na licu, veličina madeža, je između 0 mm i 0,5 mm. 7. Širina oka, je između 1 cm i 1,1 cm. 8 ne postoji konkavna linija, iznad 3 mm na gornjem kraju oka. 9. Udaljenost od gornjeg kraja oka do obrva, je između 1 mm i 2 mm veća od širine oka. 10. Obrva nagibe prema gore između 5 stupnjeva i 10 stupnjeva. 11. Udaljenost između dva oka, je između 3 mm i 6 mm veća od duljine jednog oka. 12. Širina nosa je između 3 mm i 6 mm veća od duljine jednog oka. 13. Širina usta je između 0 mm i 5 mm manja od udaljenosti između dviju šarenica. 14. Debina donje usne je između 0 mm i 1 mm veća od širine oka. 15. Gornja usna je između 1 mm i 3 mm tanja od donje usne. 16. Vertikalna udaljenost između donjeg kraja nosa i gornjeg kraja gornje usne je između 1 mm i 2 mm veća od debljine donje usne. 17. Udaljenost od donjeg kraja donje usne do donjeg kraja brade je između 2 mm i 5 mm manja od Udaljenosti od donjeg kraja donje usne do donjeg kraja nosa. 18. Vertikalna udaljenost između donjeg kraja oka i donjeg kraja nosa je između 0 mm i 5 mm manja od vertikalne udaljenosti između gornjeg kraja gornje usne i donjeg kraja brade. 19. Vertikalna udaljenost između gornjeg kraja kose linije i gornjeg kraja obrva je između 0 mm i 5 mm manja od Vertikalne udaljenosti između gornjeg kraja oka i donjeg kraja nosa. 20. Čelo nagibe unatrag između 15 stupnjeva i 20 stupnjeva. 21. Oko je između 6 mm i 1,2 cm iza čela. 22. Raskrižje vodoravne crte na gornjem kraju oka i nosa. Je između 0 mm i 2 mm iza čela. 23 raskrižje vodoravne crte na donjem kraju oka i nosa. Je između 2 mm i 4 mm ispred čela. 24. Brada strši prema naprijed između 1 mm i 2 mm. 25. Brada je između 0 mm i 2 mm iza čela. 26. Donja usna je između 4 mm i 6 mm ispred brade. 27. Gornja usna je između 2 mm i 4 mm ispred donje usne. 28. Usta nagibe naprijed između 10 stupnjeva i 15 stupnjeva. 29. Kut između nosa i usta je između 90 stupnjeva i 95 stupnjeva. 30. Nos je između 1,3 cm i 1,6 cm ispred usta. 31. Kada se smije Izloženi dio. Nema desni iznad gornjeg kraja zuba. 32. Kada se smije, razmak između izloženih zuba je između 0 mm i 0,5 mm. 33. Kada se smije, izloženi zubi su uredno raspoređeni.